Dragi slušatelji, srdačan pozdrav i ove nedjelje s valova radio postaje Mir Međugorje. Počinje emisija Mir iz zavičaja. Dobrodošli. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović u posjetu je Južnoj Americi, Argentini, Čileu, Brazilu. Upriličen je niz susreta s državnim dužnosnicima, gospodarstvenicima te naravno pripadnicima hrvatske zajednice. Susreti su to u kojima se ohrabri na njegovanje pripadnosti Hrvatskome, nastoji poboljšati suradnja te napose u novije vrijeme zbog loše demografske situacije u domovini poziva intenzivnije i na povratak. Ostaje li sve na obećanjima i što bi se moglo konkretno činiti da se povratak dogodi, odnosno da se pomogne u integriranju u hrvatsko društvo, pokušavamo doznati od Paule Gađe, diplomirane etnologinje iz Buenos Airesa, povratnice u Hrvatsku. Dojam je naime da se fokus na pripadnike hrvatskog naroda koji žive izvan Hrvatske i BiH stavi uglavnom kada ih posjećuje netko od državnika. Tada se progovori nekoliko riječi o hrvatskoj dijaspori u određenoj zemlji i tu kao da interes prestaje. Je li to samo dojam ili je uistinu tako, te koliko ljudi s ovih prostora poznaju naše iseljeništvo u Južnoj Americi, konkretno u Argentini, pitali smo Paulu. Moram reći da se slažem i s vama, da mislim, znam da je dijaspora jako velika, ali imam osjećaj da se ne, to su sa valovima, nema uvijek isti interes možda. Premda sad ima puno više aktivnosti, ne, što se mogu povezati. U Argentini ima se elektorat za učit hrvatski preko potpore, financijskih potpora različitim programama, to se može puno. Mislim, ima se bolji odnos sa domovinom nego, na primjer, prije 15-20 godina kad sam ja još živjela u Argentini. Ali mislim da se može, da može ići to sve na bolje, jer, barem ja pričam za Argentinu, ima neiskoristeni potencijal iseljeništvo tamo i mislim da bi se moglo, tipa, ima puno ljudi koji bi se isto vratili, možda ili došli bi živjeti u Hrvatsku, ali s tim da ima puno se ne zna ili možda ima te mostovi nisu dovoljno čvrsti. Mislim, ja ne želim ni prigovarat, mislim da je sve to što se može dobiti domovnicu, što se može učiti jezik, sve je to jako dobro, ali uvijek se može i raditi na bolje. Ne? Stvari idu na bolje, kaže Paula Gađe, no ima još dosta prostora za poboljšanje, napose u integraciji povratnika koji se u novoj sredini, uz vlastita iskušenja i probleme, suočavaju s problemima koji u toj zemlji muče i druge, poput pronalaska posla u struci i slično. Ja, na primjer, ja sam studirala sam etnologiju na Filozofskom fakultetu i zadnjih par godina počelo se predavati hrvatski jezik, kolektorat. I ima isto lektorat u hrvatskom sjedištu Sveti Nikola Tavelić. Tamo se može i učiti hrvatski. Prije 10 godina, 15 godina, o tom ne zamislio. Što bi se još moglo činiti da se poboljša ta suradnja, odnosno mostovi, kako ste kazali? A možda povećati tu razmjenu, kulturnu, ekonomsku, kako se kaže, preko fakulteta omogućiti. Možda, dobro, tu možda jezik prepreka, ali možda omogućiti razmjenu, na primjer, studenata, neke programe gdje bi se moglo doći, po meni, ne samo doći učiti hrvatski, nego, na primjer, uključiti se u neki program usavršavanja i moći raditi u struci. Ja, na primjer, ja sam etnologa, ne radim kao etnolog. Mm-hmm. Imam puno prijateljica koje su diplomirale, tu su u Hrvatskoj, a imaju neki drugi posao. Jer naravno da je to neki proces, ne? To je teško doći raditi tu, ne znam. Ako je čovjek diplomirao medicinu, treba se neki proces, ja to razumijem, ali može skratiti taj proces jer ili ga olakšati, ili da ta integracija ne bude tak teška. Ne? To pričam za ljude koji bi se htjeli vratiti. Za iseljeništvo u Argentini, ja mislim da što više biti u kontaktu s domovinom, sad socijalne mreže puno olakšaju, ali isto mislim svaki put kad neko posjeti, to je jaka, mislim, ko doza energije. Prvo je išlo isto, mi smo znali imati kao posjet Lado, Zagrebački folklorni ansambl. Znam da je to ekonomski jako teško, ali uvijek i puno znači.
Upravo su društvene mreže danas velika pomoć u povezivanju, odnosno komuniciranju između obitelji i prijatelja na dva kontinenta. Da, to je, mislim, ako se tehnologija dobro koristi, puno se može napraviti, što je posebno dobro za Argentinu i za Južnu Ameriku, što se taj kulturni i hrvatski identitet prenose na španjolskom jeziku. To može malo čudno jer gubi se jezik, ali ipak, mislim, ja mislim da to nije loše, jer ako neko treća ili četvrta generacija iseljeništva, ovo isto je neki korak bliže domovine. Poslije, možda je to ulazna vrata, poslije će se učiti jezik, poslije će se, ne znam, dublje upoznat kulturu, ali majmo reći da ipak da se ne priča hrvatski ne spriječava osjećati se kao Hrvat. I pogotovo ne samo između iseljeništva, nego isto taj odnos od tih zajednica sa Hrvatskom. Mene nije ni malo žao da sam došla tu živit. Teško je ponekad, naprimjer ja bih htjela raditi u struci, znam da u društvenim znanostima je teško, ali ja ne odustajem, ja ću nekada raditi ono što volim. Što bi se mogla napraviti? Ja mislim da iseljavanje nije tako jednostavno kao doći živjeti negdje. To je dio jednog socijalnog procesa što je jako složen i što nije svaki spreman. Ko prvo da ti fali ono što si ostavio dole, ja imam obitelj dole, hvala Bogu mogu ići jako često u Argentinu, onda to mi je, i oni me podržavaju u potpunosti. I svi su zdravi, tako da nije mi žao biti tu. Da bi neko od njih bio bolestan ili bilo neki veći problem, ne bi mogla. Ne, dobro, to smatram se da sam imala sreću. I ja mislim da taj proces integracije tu bi se trebalo nekako olakšat. Ne znam ako je riječ olakšat, nego malo više pratit. Nekako, nekad dođeš tu, a ništa ne znaš. Ne znaš ni gdje ići kod doktora, ne znaš ni gdje. Nama treba puno vremena, sva sreća ima, upoznaješ ljudi, ali možda informacija gdje, kad, kako, neke stvari. I uvijek se može bolje, ne? To nije prigovor, nego to nekako ipak mi radimo ovako u privatnim sferama, ne? Kad znaš da će neko doći pa ga primiš dona pa ga pratiš povak i to ćemo i dalje raditi. Ajmo reći kako su naši u inozemstvo to radili, kako radi sad Hrvate u Irskoj, u Njemačkoj, u Austriji, to radimo ovi koji smo i tu. Kaže Paula Gađe, koja je prije 8 godina argentinsku adresu zamijenila hrvatskom. Kako se danas osjeća, kao Hrvatica ili kao Argentinka? Jedno i drugo. Aha. Tu se ne mogu odlučiti, da ne mogu se i ne želim se odlučiti. Ponosna sam da sam Hrvatica, jednako ponosna kao sam rođena u Argentini. I zahvaljujem mojim roditeljima što su me odgojili u jednoj i u drugoj kulturi. Inače, Hrvatska je predsjednica posjet Argentini počela sudjelovanjem na godišnjem hodočašću argentinskih Hrvata Majci Božjoj u argentinsko svetište Luhan. Argentinskim Hrvatima zahvalila je što se trude sačuvati hrvatske običaje, hrvatski jezik i to prenose svoje djeci, jer, naglasila je, uz roditeljsku ljubav, to je najveći dar koji možete prenijeti vi osobno na svoje dijete. Esta flor de chacarera nacido en el camino, fue cunada entre los brazos de la Virgen y su hijo. La madre ha visitado a su pueblo con ternura, regalando su presencia la más hermosa fortuna. Sembradora de esperanzas, manitos en
bandera de la Virgen, misionera y peregrina, todo el pueblo te venera, madre gaucha de Argentina. Miris zavičaja. Nedjeljom popodne u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Ovih sam dana proživljavao duboku duhovnu povezanost s mučenicima blaženim fra Serafinom Glasnovićem Kodićem i blaženim don Antonom Muzićem, kao i slugom Božjim fra Alojzijem Palićem. U dubokoj zahvalnosti i molitvi danas sam povezan s Janjevom, Dubrovnikom i Zagrebom. Moje je porijeklo iz Janjeva na Kosovu, najstarije hrvatske dubrovačke dijaspore. S Dubrovnikom je povezan moj svećenički život, a sa župom Svetog Ivana 23. pape u Zagrebačkoj Dubravi je povezan život moje obitelji i dio moga pastoralnog angažmana, kao i služenje kroz ovu godinu na službi u tajništvu Hrvatske biskupske konferencije, rekao je u pozdravu monsignor Petar Palić nakon što je imenovan hvarskim biskupom. Vijest o imenovanju novoga hvarsko-bračko-viškog biskupa objavljena je 9. ožujka u podne istodobno u Rimu i u Hrvatskoj. Papa Franjo imenovao je monsignora Palića hvarskim biskupom nakon što je prihvatio odreknuće od službe biskupa Slobodana Štambuka. Monsignor Palić rođen je 1972. godine u Prištini, u tadašnjoj Skopsko-Prizrenskoj biskupiji. Nakon osnovne škole pohađao je klasičnu gimnaziju u Skoplju i Subotici te Katolički bogoslovni fakultet Sveučilišta u Zagrebu. Za svećenika Dubrovačke biskupije zaređen je 1. lipnja 1996. godine. U listopadu 2005. godine upisao je poslijediplomski studij na Teološkom fakultetu Sveučilišta u Gracu, na kojem je 2009. postigao doktorat iz teologije. Doktorirao je na temu za kulturu života, za uzimanje crkve u Hrvatskoj i za kulturu života na temelju enciklike Evanđelja života od 1995. do 2005. Govori njemački i italijanski jezik, a služi se engleskim, ruskim i makedonskim jezikom. Nakon vijesti o imenovanju s novim je biskupom razgovarala kolegica Ivana Grbavac. U ime svih slušatelja, ali i svih djelatnika, ja vam čestitam na ovom imenovanju, ali nas za početak zanima s kom ste vi osjećajima primili ovu vijest? Ne mogu vam ništa novo reći osim onoga što sam rekao na dan objave imenovanja, a to je da sam svjestan odgovornosti i zahtjevnosti te službe, osobito jer se radi o jednoj specifičnoj biskupiji koja obuhvaća tri naša srednjodalmatinska otoka. I s druge strane da sam doista u dubokoj poniznosti pred Bogom i crkvom prihvatio to imenovanje. Što nam možete kazati o svom podrijetlu? Vi ste iz Janjeva, najstarije hrvatske dijaspore na Kosovu. Tako je, rođen sam znači u Prištini, porijeklom iz Janjeva. Povijesne veze su Janjeva i Dubrovnika poznate, to je uostalom bio jedan od razloga da sam se ja u svojoj odluci prije nego sam postao svećenik opredijelio upravo za Dubrovačku biskupiju, jer sam na taj način htio pokazati ne samo povezanost između Janjeva i Dubrovnika, nego evo rekli bismo na taj način i zahvaliti svima onima koji su u povijesti navještali radosnu vijest na onom području Kosova, tamo gdje su bile te naše hrvatske zajednice, pa da evo ja danas djelujem na području Dubrovačke biskupije. Ali kao što vidite, Gospodin ima svoje planove. Najmlađi ste biskup, kako se evo nosite i s tim obzirom da je uistinu sada velika zadaća na vašim plećima? Rekao sam u jednoj izjavi da mi je jedan naš biskup poslao svoju čestitku i u čestici me nazvao Benjaminom, najmlađim od sve braće. Doista je tako. Što se zadaća tiče, naravno da živimo u jednom specifičnom vremenu i okolnostima koje zahtijevaju zapravo pronalaženje novih načina u navještanju radosne vijesti. To će biti moja zadaća i nadam se da ću s pomoć biskupa koji su već dovoljno iskusni i ja pokušati spremno odgovoriti toj zadaći. Kazali ste također u jednoj od svojih izjava da nikada niste bili na otoku, a sada biskup zapravo tri otoka. Tako je, na Hvaru nikad nisam bio, na Visu nikad nisam bio, na Braču sam bio jednom, ali ponavljam,
prepustio sam se Gospodinu, ovoga me trenutka zove da idem na otok, da idem u tu biskupiju i ponavljam, spreman odlazim tamo. Čestitke još jednom novom biskupu, a poznat je i datum ređenja. Biskupsko ređenje monsignora doktora Petra Palića bit će u ponedjeljak 30. travnja s početkom u 10:30 u Hvarskoj katedrali Svetog Stjepana prvog pape. Glavni zareditelj bit će monsignor Želimir Puljić, zadarski nadbiskup i predsjednik HBK, a suzareditelji monsignor Slobodan Štambuk, apostolski administrator Hvarske biskupije i monsignor Mate Uzinić, dubrovački biskup. Idemo sada do Subotice. Tamo se o Albi Vidakoviću, hrvatskom svećeniku, velikom skladatelju i muzikologu, dirigentu i pedagogu iz Bačke, govorilo u subotu 10. ožujka. Tada je naime predstavljen zbornik radova Vidakoviću u čast. To je zbornik s 11 priloga s međunarodnog znanstvenog skupa održanog prije 4 godine u prigodi 100. obljetnice rođenja i 50. obljetnice smrti Albe Vidakovića. Izvijestit će u ime nakladnika zbornika i jednog od organizatora simpozija velečasni Ivica Ivanković Radak, predsjednik Katoličkog društva Ivan Antunović iz Subotice. Promocija zbornika je bila održana u muzičkoj glazbenoj školi u Subotici. Zanimljivo je naglasiti da je to najstarija škola na današnjem području Republike Srbije, onda svakako i u našim krajevima. I to je bila prigoda da promoviramo Albu Vidakovića i u kulturnim i glazbenim krugovima i grada Subotice i šire, jer Alba Vidaković je zapravo svoj nekakav muzički hod i prve korake u glazbi napravio upravo u glazbenoj školi u Subotici. 2014. godine, prigodom 100. obljetnice rođenja i 50. obljetnice smrti, tri događaja, tri tematike, sve skupa su kroz 3-4 dana bili nazvani Dani Albe Vidakovića. Bio jedan liturgijski aspekt gdje smo imali svečanu svetu misu na kojoj su se pjevale misi i skladbe Albe Vidakovića i posjet njegovu grobu. Potom su bila priređena dva koncerta, jedan u pravo muzičkoj školi, drugi je bio u katedrali i kroz dva radna dana bio je održan i međunarodni znanstveni simpozij, a organizatori svih tih dana Albe Vidakovića 2014. godine jeste bila Subotička biskupija, Institut za crkvenu glazbu pri Katoličkom bogoslovnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, koji danas nosi ime Albe Vidakovića i zapravo Albe Vidaković je utemeljio taj institut. Potom Hrvatsko društvo crkvenih glazbenika iz Zagreba i Katoličko društvo iz Subotice. Hrvatska glazba 20. stoljeća gotovo je nezamisliva bez Albe Vidakovića, jedan od istaknutijih hrvatskih velikana iz Bačke. Svojim je radom i stvaranjem dao veliki doprinos hrvatskoj kulturi općenito. Rođen je u Subotici 2. listopada 1914. godine. U Subotici dolazi u prvi doticaj s glazbom. Nakon prvih razreda u muzičkoj školi u Subotici svoje školovanje nastavio u gimnaziju u Travniku. Poslije je prešao na teologiju u Zagreb i tamo je zapravo nastavio i kao svećenik Subotičke biskupije svoje djelovanje u Zagrebačkoj katedrali i tu se zapravo razvio u vrhunskog crkvenog glazbenika. Budući da je umro iznenada od srčanoga udara u dobi od 50 godina, 1964. možemo samo pretpostaviti do koje mjere bi se njegov opus dalje razvio, jer upravo su to godine kada čovjek pomalo zrelo počinje najviše i najozbiljnije stvarati. I iza njega jesu ostale brojne mise, različiti zapisi, zapravo ne samo u Bačkoj, nego u cijeloj crkvi u Hrvata i Albe Vidakovića. Oni koji pjevaju, koji su zborovođe, koji sudjeluju kao pjevači u različitim župskim zborovima, često se može čuti. A i crkveni zborovi nazvani su po njemu, te tako i spajaju mjesta odakle je potekao i gdje je djelovao. Povezano se nastavlja i dalje.
Jedna od tih veza jeste Institut za crkvenu glazbu, gdje će uvijek ostati zabilježeno kako je Alda Vidaković utemeljitelj, a preko njegovih skladbi, kako rekoh, dostupan je cijeloj crkvi u Hrvata, dakle ne samo u Hrvatskoj ili Bosni i Hercegovini ili u Bačkoj, nego gdje god se slave svete mise na hrvatskom jeziku po cijelome svijetu, vjerojatno će u ruku pjevača, vjernika doći nekakva pjesmarica gdje će stojati između ostalog i napisano, a i na Alde Vidakovića kako je pridonio bilo kao kompozitor, autor glazbe, teksta ili obrade. Alde Vidaković svoj muzikološki rad ostvario objavljivanjem 60 studija i članaka po stručnim i znanstvenim publikacijama. Kao svećenik svoj skladateljski opus ostvario najviše skladajući duhovnu glazbu, ali ne treba zanemariti ni svjetovni opus. Moglo se čuti na predstavljanju zbornika Vidaković u čast 10. ožujka u Subotici. Zbornik je uredio gospodin Miroslav Stantić, zborovođa katedralnog zbora, ponovno nazvanog Alde Vidakovića u Subotičkoj katedrali, koji je danas i doktorant ili na specijalističkim studijama na Fakultetu muzičkih umjetnosti u Beogradu, i zahvaljujući tim svojim studentskim kontaktima kao recenzenti ovoga zbornika između ostaloga se pojavljuje i profesorica doktorica Sonja Marinković sa istoga fakulteta, uz čiju pomoć je onda i gospodin Stantić priveo kraju uređenja ovoga zbornika. A jednako tako njih dvoje u subotu na večer bili su oni koji su predstavili ovaj zbornik, nešto kratko o liku i dijelu i skladbama koje je pisao Alda Vidaković, je govorio sam urednik zbornika Miroslav Stantić, a doktorica Sonja Marinković je dala jedan presjek, kontekst djelovanja Alde Vidakovića, i zanimljivo je bilo čuti kako je to povezano i sa drugim glazbenim granama i općenito sa kulturama onoga doba kada je Alde Vidaković djelovao. Hvala vam lijepa na današnjem javljanju. Hvala i vama na vašem zanimanju, i samo bih još prenio dojmove sa subotnje promocije, gdje je zbilja lijepo bilo čuti u jednom glazbenom ozračju, kontekstu glazbene škole u Subotici, na koji način crkva i dan danas, pa i u vrijeme kad je Alde Vidaković djelovao, zapravo doprinosi razvoju kulture, razvoju glazbe, razvoju umjetnosti općenito, a onda na taj način i mi Hrvati iz Bačke uvijek imamo prilike pokazati naše velikane i vrijednosti koji su izrasli iz naših krajeva. Iz Subotice se javio velečasni Ivica Ivanković Radak. Oh.
Teolog i biskup koji je uvijek imao na srcu otvorenost za pitanja i izazove vremena, tražeći ono što ujedinjuje dalje od granica vjeroispovijesti, uvjerenja i država. Tim se riječima Papa Franjo spomenuo njemačkog kardinala Karla Lehmana, preminuloga 11. ožujka u 82. godini života nakon duge i teške bolesti. Sveti Otac osim toga istaknuo da je kardinal Lehman uvijek imao na srcu otvoreno za pitanje i izazove vremena, te da je u praćenju ljudi na njihovu putu davao odgovore i smjernice polazeći od Kristove poruke. U ovoj emisiji donosimo jedno sjećanje na preminuloga kardinala koji je bio povezan s Hrvatima, napose preko sestara Franjevki bosansko-hrvatske provincije Prečistog srca Marina, koje su bile kućanice u njegovu domu u Mainzu. Sestre spomenute sarajevske provincije već 53 godine djeluju u biskupiji Mainz. Kardinal je bio velikan duha, prvenstveno zbog svoje skromnosti i poniznosti, reći će sestra Ivanka Mihaljević, sjećajući se pokojnoga kardinala Lehmana, te istaknuti kako imala veliku milost poznavati ga. Imala sam priliku susresti kardinala Lehmana prilikom svojih posjeta sestrama, našim sestrama koje žive i djeluju u Mainzu, u biskupiji Mainz. I svaki put bi upriličili jedan susret s kardinalom gdje bi evo ostali u razgovoru. Osobno me se dojmilo njegovo istinsko zanimanje za čovjeka. Volio je hrvatski narod, volio je, ja bi tako rekla, svakog čovjeka, a osobito onoga u potrebi. I nekako imao je nekakav očinski pristup osobi i davao je odgovore, smjernice, kako kaže baš Papa Franjo, davao je odgovorne i smjernice polazeći od Kristove poruke. Ja bih rekla kao da je za kardinala Lehmana u njegovim stavovima, u njegovoj otvorenosti srca prema čovjeku doista pravilo bilo sve što želite da ljudi vama čine, činite vi njima. Još u vrijeme svoje svećeničke formacije kardinal Lehman poznavao je djelovanje hrvatskih časnih sestara u biskupiji Mainz. Sestre su 1965. godine pozvane da djeluju u biskupiji Mainz, a kada je kardinal Lehman postao biskup, on je u svoj biskupski dvor zatražio naše sestre. I s našim sestrama je doista dijelio svakidašnicu, dijelio je život, možemo tako reći, i bile su mu prve suradnice u njegovom životu svakdanje. To doživljavamo kao milost i kao čast, jer ponavljam, preko tih sestara koje su djelovale u Mainzu, osjetila se jedna povezanost sa cijelom provincijom, sa svim sestrama naše zajednice, a kroz to poučio nas je ljepoti otvorenog srca. Da je doista naš život biti za drugi, izgarati i prenositi Kristovu poruku kroz tu otvorenost, solidarnost i dobronamjernost. I tako je, kasnije kad je zaređen za biskupa, poznajući već našu zajednicu, evo zatražio je da sestre djeluju u njegovu biskupskog dvoru i evo do zadnjeg daha sestre su mu bile pri ruci, pogotovo u teškoj bolesti koja ga je zadesila posljednjih godina. Što je inače još poslanje naših sestara u biskupiji Mainz? U biskupiji Mainz nekoliko sestara djeluje u potrebama kuće u biskupiji, u bogosloviji. Nekoliko sestara djeluje u hrvatskim katoličkim misijama u Mainzu, zatim u okolnim Wiesbadenu i u Riesensteinu. I dvije sestre su bile uz kardinala Lehmana. Možemo li znati koje? To je sestra Ruža Kasalo i sestra Animira Jakovljević. One su baš bile uz kardinala, evo do posljednjeg trenutka, a dugo godina, evo do gotovo do prošle godine, do unazad dvije godine, tako nešto, uz kardinala je bila i sestra Blaženka Marinčić. Dakle, njih tri su baš sestre koje možemo reći da su svakodnevno živjele i radile u biskupskom dvoru i pratile život našega kardinala.
U razgovoru za Živu zajednicu 2009. godine izjavio je: "Kod Hrvata naročito cijenim njihovu vjersku snagu i smisao za zajedništvo, ljubav prema vlastitom vjerskom blagu i spremnost na uzajamno pomaganje. To sam na poseban način doživio za vrijeme rata, gotovo kao čudo. Nadam se da to u uvjetima našeg sekulariziranog društva neće oslabjeti i nestati." Komentar sestre Ivanke na činjenicu kako se prijatelji poznaju onda kada treba pomoći. Da, to je također poznata dosta situacija. Kada je bio domovinski rat, onda je kardinal Leman toliko upoznao situaciju i istinski se zanimao ne samo za sestre, za našu zajednicu, nego doslovno za obitelj, rodbinu, prijatelje i za cijeli hrvatski narod. Volio je hrvatski narod i znao je istaknuti da narod koji je toliko propatio je plemenit narod, jer patnja oplemenjuje. Želim zahvaliti Bogu da je crkvi darovao takvoga čovjeka i zahvalna sam Bogu da sam osobno poznavala toga čovjeka i da je ostavio veliki duhovni trag u životu moje zajednice. Dragi slušatelji, zahvaljujemo što ste i ove nedjelje bili uz emisiju Miris zavičaja. Emisiju tonski zabilježio Davor Dragičević, uredila i vodila Milka Rozić. Svako dobro želimo uz poziv da ostanete i dalje uz program Radio Postaje Mir Međugorje.